Ajde, Banjačo! Niko njega nikad nije vidio da se radi sa ljudima u kafanu i piće na plati. Niko njega nikad nije vidio da se radi sa ljudima u kafanu i piće na plati. Čaba njemu pare, ne umije s njima, umrijet će mu prosja, a milionima. Čaba njemu pare, a ne zna da živi, a barama takav život, ne posto ne šljivi. I veliki pozdrav Šućura za doktora Vladu Čajića, za sve do sve. Na kamaru pare trpaj, samo i broji, a sudima Marko se potrošiti boji. Na kamaru pare trpaj, samo i broji, a sudima Marko se potrošiti boji. Čaba njemu pare, te umije s njima, umrijet će ko prosja, a milionima. Čaba njemu pare, a ne zna da živi, a barama takav život, 5% ne šljivi. Veliki pozdrav za Bočac, Ljubačevo i Jagino selo. I 22. vidimo se u Vranešcima. Pa doktora Vlade i Žajića, inače kum tada. Ajde. On ne ide u kafanu, samo kući sjedi, a jesi se dobro ne smije, čito život šedi. On ne ide u kafanu, samo kući sjedi, a jesi se dobro ne smije, čito život šedi. Čaba njemu pare, ne umije s njima, umrijet će ko prosja, a milionima. Čaba njemu pare, a ne zna da živi, a barama takav život, 5% ne šljivi.